I bok, ja sam Dora, mi se trenutno nalazimo u PH Detailingu, a što se ovdje točno krije, pogledajte u nastavku videa. I ušli smo u našu trgovinu gdje možete uvijek vidjeti neki zanimljivi primjerak auta u našem izlogu. Ovdje trenutno možete vidjeti ovaj lijepi primjerak Audi RS6 u RS plavoj boji. Službeni auto. A uz stepenice ćete naći ostatak trgovine gdje možete kupiti apsolutno sve što vam ikad bude trebalo za čišćenje auta, od amaterskog čišćenja auta pa sve do detailinga i pic čišćenja auta. Ovdje se nalazi naše skladište gdje možete naći sav asortiman koji se nalazi u trgovini, a i ovdje pakiramo vaše pakete koje ste naručili putem stranice phdetailing.hr. Ovdje ulazimo u našu PH halu i u našoj hali možete vidjeti kako se čiste svi auti od kemijskog čišćenja, usisavanja, običnog čišćenja, PP folije, keramike, apsolutno svega od igle do konca možete naći ovdje. Uz stanice za čišćenje ovdje se isto nalaze dve praone od kuda kreće cijeli detailing. I to bi bilo to od nas za danas, a vi komentirajte koji cool auto želite vidjeti u našem idućem videu.